ispala je kosa, znači skroz. Tako da dva nokta sam ovoga su isto ispala. Posljedica je to više mjesečne borbe gospođe Tajane Jakić s koronavirusom. Portirka je pomogla suprugu da me opće stave u kolica i da me nekako do odjela otpeljaju. Zadnje čeg se ja sjećam u stvari je bilo glas liječnice gdje je rekla odmah ju uspavajte. I ja sam završila na respiratoru. Respiratoru koji je, kako kaže, prilika za novi život. Na tim je plućima disala 45 dana. Ja sam doslovno ostala u šoku. Znači nisam mogla vjerovati da je toliko vremena prošlo. Ja ničeg se ne sjećam, apsolutno, nego samog onog trenutka kad su me probudili i to je navodno već bio tad treći put kad su oni mene skinuli sa respiratora. Tri put su me i oživljavali, došlo je i, znači, do zatajenja bubrega, pa sam trebala i dijalizu, međuvremenu promjenu kompletne krvi. Evo ovo je na posljedi. Ovo ne bi mogla bez cijelog tima zdravstvenih djelatnika koji su se o njoj brinuli. Ne možete vjerovati da neko toliko skrbi o nekome ko nije neko njegov, razumijete? Ja mislim da toliko majka o djetetu ne može skrbiti koliko se oni tamo daju. Dali su sve od sebe i njezini najmiliji koji su se trudili ostati jaki i biti podrška. Oni su stali ispod prozora, bilo je ono to proljetno vrijeme. U biti sam ih čula, znači oni su viknuli odozdola, tu smo, samo da znaš. Uz nju su i dalje, pa je i oporavak lakši. Puno jače nego što sam recimo bila pri izlasku iz bolnice. Imam i Orbitrek, pa sam svaki dan po par minuta imam snage. Ali ima i poruku. Trebaju nositi maske kao minimalno nekakvo osiguranje, ajmo to tako nazvat, jer posljedice zaista mogu biti grde. Ja sam vidjela tamo i mladih ljudi i stariji. Doviđenja, čuvajte se!